Poštovane dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na proglašenje najljepše marke Hrvatske pošte Mostar 2016. godine, izvlačenje dobitnika nagrada u nagradnoj igri Izbor najljepše marke HP Mostar 2016. Prvu nagradu, putovanje u Dubrovnik za 2 osobe, daruje turistička agencija Getur Međugorje. Drugu nagradu, opuštajući boravak u prekrasnom ambijentu Ekosela Grabovica, daruje Ekoselo Grabovica. Osim 2 prve nagrade, pripremili smo još 8 vrijednih nagrada za najsretnije dobitnike, a u ime Hrvatske pošte Mostar posebno pozdravljamo autora poštanskih maraka, sve one koji na bilo kakav način doprinose njihovoj ljepoti i promociji, zatim predstavnike sponzora te predstavnike medija. Ovo je 4. izbor najljepše poštanske marke. Od prve marke izdane 1993. do danas imamo izdane prigodne i redovite poštanske marke različite tematike. Naše marke nalaze se u filatelističkim kolekcijama širom svijeta, a posebno ističemo posljednju nagradu. To je prvo mjesto zlatna medalja u kategoriji malih poštanskih operatora za filatelistički izložak na međunarodnom natjecanju poštanskih administracija, članica UPO, održano prošle godine u Kini. Danas imamo marku s titulom najljepše iz prošle godine po izboru domaće međunarodne javnosti. Glasački listići stigli su iz BiH, Hrvatske, Slovenije, Srbije, Njemačke, Crne Gore i Italije. Prošle godine smo imali 20 poštanskih maraka, a najljepše su odlučili glasovi pristigli na glasačkim listićima koji su bili dostupni u vidu letaka ili su se mogli preuzeti s naše Facebook i web stranice. Osim proglašenja najljepše marke, danas ćemo izvući i 10 sretnih dobitnika vrijednih nagrada. Pristiglo je 515 glasačkih listića, prebrojani glasovi odlučili su od prva 3 mjesta, o prve 3 najljepše marke HP Mostar 2016. Pa idemo s proglašenjem. 3. mjesto osvojila je poštanska marka Božić 2016 s 46 glasova autora Dinka Rajića. Rođenje Isusa Krista koji na svijet dolazi u krilu Majke Marije i Svetoga Josipa. Molim načelnika sektora za marketing i odnose s javnošću Josipa Bulića da uruči priznanje prigodne darove autoru ovog izdanja Dinku Rajiću. Molim člana uprave Hrvatske pošte Mostar, izvršnog direktora za razvoj sustava i marketing Ivana Sušca da uruči priznanje prigodne darove za osvojena 2. i 1. mjesto. Dakle, po broju pristiglih glasova 2. mjesto pripalo izdanju Flora 2016. Bijeli Lopuć, autorice akademske slikarice i magistrice slikarstva Magdalene Đinić-Hrkač s 56 glasova. Prekrasan cvijet, čije ime je povezano s legendom o nimfi koja se zljubila u Herkula, a zbog neostvarene ljubavi pretvorila se u cvijet. Flora 2016, Magdalena Đinić-Hrkač. I prvo mjesto po broju bodova, daleko ispred svih, osvojilo izdanje Mitovi Flora 2016. idejom mitovima autorice akademske slikarice magistrice slikarstva Kristine Čavar s 281 glasom. Izdanje Mitovi Flora svake godine izaziva posebnu pažnju filatelista i donosi mitove stare zanimljive priče, ovaj put Drim kao dio svadbenih običaja. Prvo mjesto je Kristina Čavar. Poštanske marke. Poštanske marke Hrvatske pošte Mostar odličan su promotor naše povijesti, kulture, etnologije, arheologije i prirodnih ljepota. Čestitke nagrađenim autorima kao svim ostalim autorima poštanskih maraka, jer svaka od njih lijepa je na svoj način.
Izbor najljepše marke 2016. trajao je od 20. veljače do 28. travnja 2017. Povjerenstvo je pregledalo pristigle glasačke listiće i u izvlačenju uključilo sve one na kojima se ispravno glasovalo, to jest u skladu s pravilnikom nagradne igre. Zahvaljujemo svima koji su dali svoj glas i tako nam omogućili izbor najljepše marke prošle godine. Slijedi izvlačenje dobitnika 10 vrijednih nagrada. Nagrade izvlačimo od 10. prema prvom mjestu prema pravilima nagradne igre, a ispravnost izvlačenja nagrada povjerenstva u sastavu Josip Bulić, Mio Pranić i Eugenija Grubeša. Svaki sudionik mogao je sudjelovati s neograničenim brojem glasačkih listića poslanih isključivo poštom, s tim da može osvojiti samo jednu nagradu, onu koja je izvučena prva prilikom izvlačenja. A nagrade će izvući naši nagrađeni autori poštanskih maraka. Dakle, molim Dinka Rajića da nam se približi i izvuče nagrade za 10. Dakle, 10. nagrada, poklon paket Hrvatske pošte Mostar. Dakle, nagrada ide u ruke Marije Pautić, Brune Bušića 7. Grad je zaboravila napisati, ali ima broj telefona pa ćemo je pronaći. Dinko, još 2 nagrade molim. Poklon paket Hrvatske pošte Mostar, 9. nagrada. I 8. nagrada, polako. Naš poštar je nestrpljiv, meni se čini da mu se ide dijeliti poštu. Dakle, 9. nagrada, poklon paket Hrvatske pošte Mostar, Martina Čutura, Posušje. Dinko, molim još jednu. Zbirka nagrada je zbirka Međugorje 2015. 8. nagrada. Polako. Osma nagrada ide u Čitluk, Stojanka Radišić. Hvala Dinku, a sada molim Magdalenu da izvuče sljedeće 3 nagrade. 7. nagrada, zbirka Međugorje 2015. Zbirka Međugorje ide u Široki Brijeg, Dane Marušić. 6. nagrada, godišnja zbirka maraka 2016. Još jedna godišnja zbirka maraka ide u Široki Brijeg, Mate Čavar. A 5. nagrada, godišnja zbirka maraka 2016. Kristina Mišković, Lopatice, BB,
Livno. Hvala Magdalena. Molim Kristinu za sljedeće 3 nagrade. Dakle, 4. nagrada katalog poštanskih maraka 93. 2001. i katalog poštanskih maraka 2002. 2012. Hrvatske pošte Mostar. Nagrada, kataloge poštanskih maraka HP Mostar, dobio je Luka Pantić, dječji rukopis Brune Bušića 2, broj telefona, a mjesto ćemo saznati. Treća nagrada, također katalozi poštanskih maraka Hrvatske pošte Mostar. Luka će sakupljati marke i podijeliti svoje nagrade s nekim, ali mislim da po pravilima samo jedna nagrada. Dakle, Luka je već dobio katalog, pa ćemo ponoviti izvlačenje za 3. nagradu. Mateja Pehar, Orlac, Mostar. Mateja dobiva katalog Hrvatske pošte Mostar. Lijepa i vrijedna 2. nagrada. Opuštajući boravak za 2 osobe u ekoselu Grabovica, sponzora ekosela Grabovica. Vidjet ćemo kome će Kristina donijeti sreću. U ekoselu Grabovica putuje Gordana Kuzman, Rotimlja, Stolac. Hvala Kristini. Preostalo nam je izvući najvrijedniju 1. nagradu, pa ću zamoliti direktora Ivana Sušca da pristupi izvlačenju. 1. nagrada je putovanje u Dubrovnik za 2 osobe u organizaciji turističke agencije G-Tour Međugorje. Također napomena, ako bude izvučen već netko tko je dobio nagradu, izvlačimo ponovno. Putovanje u Dubrovnik osvojila je Marija Galić iz Kiseljaka. Čestitamo svim dobitnicima nagrada, čestitamo autorima, hvala svima vama što ste sudjelovali u ovom našem programu i što nas pratite. Hvala vam lijepa.